Drage gledateljice, poštovani gledatelji, Hrvatice, Hrvati, Katolici, u ime ekipe Bujice, u ime ekipe Osječke televizije i svih drugih partnerskih televizija koje prenose Bujicu, od srca vam na početku večerašnje emisije želim čestit i blagoslovljen Božić. Večeras u Bujici razgovaramo o izborima koji će se dogoditi za dva dana. S nama u studiju Bujice je dr. Slaven Letica, neovisni ekonomski i politički ekspert. Gospodine Letica, dobro vam večer, dobro vam došli. S nama je i gospodin Tihomir Dujmović, neovisni analitičar i publicist. I vama dobro večer, gospodine Dujmoviću. Gospodine, dobro večer. I još jedan put, evo, uistinu vam zahvaljujem što ste danas na Stjepanovo napustili svoje obitelji i došli ovdje, jer evo, naši gledatelji ipak zanima ih politika, naročito dva dana prije predsjedničkih izbora. Na početku, dragi gledatelji, slijedi prilog Lorene Šafarić. Hoćete li izaći na predsjedničke izbore u nedjelju? Naravno. Naravno. Pa hoću, zašto ne? Pa da, naravno, pa to mi je dužnost. Hoću. Da, izađi ću. Pa kako da ne, pa to imam duplu želju. Većina Hrvata koji su odlučili izaći na predsjedničke izbore ove nedjelje već ima svog favorita. Sučeljavanja na nacionalnim televizijama nisu previše utjecala na formiranje mišljenja o tome za koga će glasovati. Jeste li odlučili za koga ćete glasovati? Pa za ovu gospođu. Možda će neko biti pametniji u državi. Zato kad imam duplu želju, što mi je dužno da izađem i da glasam za predsjednika Josipovića. Pa u pravilu se odlučujem, ali vjerojatno će biti moj izbor Kolinda Grabar Kitarović. A za koga? Oprostite, to je ipak moja stvar. Zna se, pa Josipović je. Još ne, ali mislim da ću za Kolinda. Za nikoga. Ono, ja mislim da ću poništiti listić, iskreno, eto. A jeste li odlučili za koga ćete glasovati? Za Sinčića. Hvala. Mnogobrojni analitičari i većina agencija predviđaju da će drugoga kruga biti, a u njega će posve sigurno ući aktualni šef države Ivo Josipović i kandidatkinja hrvatske opozicije Kolinda Grabar-Kitarović. Takvo mišljenje dijeli i profesor dr. Zdravko Tomac. Mislim da je već skoro 100% sigurno da se ide u drugi krug, jer ima 4 kandidata, tako da nijedan kandidat ne može dobiti 50% u prvom krugu. A isto tako, skoro je 100% sigurno da će u drugi krug ići Kolinda Grabar-Kitarović i Ivo Josipović. Tomac ne skriva svoju potporu Kolindi Grabar-Kitarović, a za Ivo Josipović ima uglavnom riječi kritike. Zbog toga što je on bio na čelu države i na čelu ideologa, kako ih je nazvao kardinal Bozanić, razvaline, koji su ovu lijepu našu pretvorili u jednu veliku razvalinu, i koji imaju hrabrosti i nemaju srama da, iako je u 5 godina bio na čelu ekipe koja je od Hrvatske stvorila razvalinu, da traži još jedan mandat i još tvrdi da će ići istim putem, jer nije do kraja razvalio Hrvatsku. Prema tome, stvarno bi bilo jako opasno za Hrvatsku kada bi on dobio još jedan mandat. Slično razmišlja i Davor Dženero. Amerikanci kažu na izborima može osvojiti onoliko glasova koliko si ruku u kampanji stisnuo. Naši kandidati, a pogotovo oni koji dolaze s pozicije vlasti, smatraju da za njih kampanju zapravo moraju odraditi stranačke mašinerije i mediji. Za njih je kampanja više posredna, a oni više stvaraju sliku kontakta s građanima nego što stvarno komuniciraju s građanima. Ivo Josipović ima ozbiljnih problema, jer se njegov mandat neizostavno veže uz mandat Zorana Milanovića, lošeg premijera, koji vodi najnesposobniju vladu u demokratskoj Hrvatskoj. Gospodin Milanović je sasvim sigurno težak teret svima koji imaju posla s njim, pa onda i predsjedniku Josipoviću. Predsjedniku Josipoviću je neefikasno, nerad i nesposobnost Milanovićeve administracije najteži i najotvoreniji teret.
na ovim predsjedničkim izborima. Veliki udarac kampanji Ive Josipovića je božićna ostavka predsjednikovog savjetnika za ratne veterane Vlade Marića. Došla je u najnezgodnije vrijeme za predsjednika, a burno je pozdravljena u braniteljskom šatoru u Savskoj 66. Marićev otkaz Josipoviću još jedan je u nizu dokaza da su branitelji u pravu. I povlačenje ili ostavka Jovića, pa i ovog sada njegovog i svi drugi događaji oko njega pokazuju da Ivo Josipović nije pravio gafove, da je on imao vrlo jasnu politiku. Činjenica da je on Vesnu Teršelić proglasio savješću hrvatskog društva pokazuje da je on sustavno radio protiv branitelja, protiv diskreditacije Domovinskog rata. Tako da sam se ja usudio već na početku njegovog mandata napisati da je u prvi 100 dana napravio više štete nego veliki štetočina Mesić u 2 mandata. Na sam badnjak branitelja koji je već više od 2 mjeseca prosvjeduje u Savskoj posjetio je kardinal Josip Bozanić. Dodali se tome i više nego jasne božićne poruke hrvatskih biskupa. Zaključujemo da bi se 28. prosinca Ivo Josipović mogao naći u velikom problemu. Dragi branitelji, svjetlost se velika pokaza. Budite vi nositelji te svjetlosti. Ono što želimo danas moliti je osobito zajedništvo u našoj domovini Hrvatskoj. Zajedništvo tolikih koji se nalaze oko istih plemenitih želja. Da budu zajedno, da se povežu i da mogu učiniti da uistinu zasja svjetlost na licima tolikih članova naše hrvatskog naroda. Gospodine Letica, kada nadbiskup Bozanić govori o ideolozima razvaline, koga vi prepoznajete u tim riječima? Čuli smo u prilogu profesora Tomca. Kako ste vi gledali na tu božićnu propovijed hrvatskog kardinala? Pa, kardinal Bozanić je kritičan u odnosu na vlast i vlastodržce vrlo dugo. Znači, započeo je sa čuvenom homilijom o grijehu struktura i sada je završio na neki način simbolički sa ovom propovjedi o ideolozima razvaline. Znači, on općenito misli da hrvatske političke elite imaju nekakav ugrađeni, destruktivni nerv u sebi. Mislim da to njegovo stajalište dijeli većina ljudi koji su čak i empirijski orijentirani, koji pokušavaju analizirati zadnjih 25 godina ili u boljem smislu zadnjih 14 godina kad su svi manje više ekonomski, socijalni, demografski i drugi trendovi jako negativni, a posebno u posljednjih 5 godina. Gospodine Dujmoviću, sjećamo se još prošle kampanje u kojoj je gospodin Josipović, tada kandidat, danas predsjednik, govorio o borbi svjetla protiv tame. Međutim, sada čujemo u braniteljskom šatoru na Badnjak nadbiskupa Bozanića, koji branitelje predstavlja kao nositelje svjetlosti. S druge pak strane imamo kritičke riječi aktualnog predsjednika protiv tog braniteljskog pokreta i prosvjeda 100% ratnih vojnih invalida. Tko je onda ovdje svjetlost, tko je tama? Pa, Ivo Josipović je nama prije 5 godina u dvije vrlo opasne sintagme zapravo najavio što nas čeka. Ne znam ili to narod dobro čuo. Prvo je bila priča o svjetlu i tami. Prema tami, a to su svi bili drugi koji ne misle kao on, on se i odnosio onako kao što je u toj sintagmi postavio. Dakle, to je bilo nešto što je bilo vrijedno micanja sa scene, uništavanja, da ne kažem likvidacije, da ne budem sad krajnje osoban, postoji čitav niz ljudi koji su ga kritizirali poput mene, koji su stradali zapravo po toj sintagmi
jer je meni zabranjeno i u večernjem pisanju i nastupi na HTV-u po nalozima faktički iz ureda predsjednika. Ja nisam jedini, ali ta distinkcija da postoji sile svjetle, sile tame, predsjednik Josipović je uistinu sprovodio točno onako kako je to najavio. Druga sintagma je bila sintagma o tome da će Hrvatska pocrvenjeti. Hrvatska je uistinu pocrvenjela, zabranjena komemoracija Bleiburga, ukinuti ured za istraživanje žrtava komunizma. Ponovo je Srb promaknut kao mjesto antifašističkog ustanka i da ne nabrajam dalje, okrenutost prema regiji koja je manijakalna. Ja u knjizi u kojoj govorim o tome ističem da se radi zapravo o narkomanima Jugoslavije, jer to na način na koji oni govore o tome upravo je taj. Prema tome, ničak čudnog o tome. Što nam je najavio, to smo dobili. Možda nismo dobro čuli. Možda nismo pažljivo slušali. Kao što možda ni sad pažljivo ne valoriziramo njegovih 5 godina. Dakle, predsjednik Josipović je, kad je davao zakletvu, ispustio riječ Hrvatska. To možete naći na YouTube-u. Dakle, prisjećam da ću biti predsjednik. Nema Republike, da, nema Hrvatske. To je prva stvar. Obama je izgovorio puno neviniju grešku, pa je morao ponoviti tu stvar. Drugo, on je prestao nositi predsjedničku lentu. Doduše, to nije radio ni predsjednik Josipović, ali ovaj predsjednik Mesić, ali očekivali smo od Josipovića kao legalista, kao profesora pravnog fakulteta, da će poštivati barem zakon u onim stvarima koji se tiču njega. Čitav niz drugih stvari i onda se dogodila jedna stvar o kojoj se uopće ovoj kampanji ne govori, a to je potpuni obrat hrvatske vanjske politike nakon njegovog odlaska u ovoga park engleske kraljice, kad se Hrvatska okreće regiji umjesto da krene prema Europskoj uniji. O nijednoj stvari u ovoj kampanji se zapravo ne govori. Ja ne mislim da je centralna tema ZAMP, niti bilo koja od drugih nepodopština tog tipa, ali vanjska politika na način na koju je vodio predsjednik Josipović, tom koji je davao, o tome se nije govorilo ova 3 tjedna, ove skromne neosocijalističke kampanje, jer je to zakon koji je pisan pred 25 godina u potpuno drugom kontekstu, pa se ne mijenja, ne? Dakle, mi nismo o elementarnim stvarima načina na koji Josipović vodio ovu državu i vodio vanjsku politiku progovorili praktički ni slova. Mi, kad kažem mi, mislim na sve medije koje su pratili kampanju. Što vi mislite o kampanji koja se vodi, gospodine Letica? Evo, ona danas završava. Je li uistinu riječ o neosocijalističkoj kampanji, kako kaže gospodin Dujmović? Dženero je u svojim istupima znao reći da je ona prilično dosadna. Tu bi se mogla naći i poveznica između neosocijalizma i dosade, da tako kažem. Evo, vi ste bili u Americi, pratite, nedavno ste se vratili, pratili ste sve tamošnje kampanje, često ste i pisali o tamošnjim kampanjama. Kako biste usporedili hrvatsku predsjedničku kampanju pa sa američkom ili recimo francuskom ili... Pa teško usporediti, to je zemlja koja je 70 puta veća od Hrvatske. Naša kampanja je jako kratka, znači uz element kratkoće kampanje uvijek je prednost promidžbena na strani postojećeg predsjednika koji praktički godinu dana uoči početka kampanje može voditi na račun poreznih obveznika skrivenu ili, kako bi se kazalo, nevidljivu kampanju. Znači, što se tiče kampanje, mislim da su sretna je okolnost da imamo 4 kandidata, 2 glavna, to bi Amerikanci kazali, 2 matična ili mainstream kandidata i 2 protestna kandidata, od kojih je dr. Milan Kujundžić na neki način protestni kandidat u odnosu na kandidatkinju HDZ-a, a Ivan Vilibor Sinčić je protestni kandidat protiv političkog establishmenta. Tako da prvi put ćemo mi moći testirati koja je snaga pod protestnih kandidata. Jer do sada su stranke koje su imale funkciju protestnih stranaka misle da su one zaslužne za dobre rejtinge. To je vrijedilo, ne znam, za laburiste, to je vrijedilo za orah u ispitivanjima javnih mijenja. Jedan vrlo visoko rangirani političar, prije 2 dana sam s njim razgovarao, vrlo duhovito je kazao da je Živi zid pregazio zelenu travu. Znači da je pojava jednog autentičnog buntovnika, čovjeka koji je protiv svih institucija, protiv tajkuna, bankara, Hrvatske narodne banke, protiv deložacija. Znači on donosi sa sobom gnjev jedne generacije, znači on je autentični protestni kandidat. Biće zanimljivo vidjeti, ja sam gotovo siguran da će biti drugi krug. Sasvim siguran sam da će
dva kandidata, Kujundžić i Sinčić, na neki način podijeliti preostali dio glasova. Ko će bolje proći, Kujundžić ili Sinčić? Teško je kazati. Ja čak mislim da bi mogao Sinčić bolje proći, jer on zavisi koliko je on uspio motivirati te mlade ljude, cure, dečke, koji u pravilu ne bi izišli da njega nema na izbore. Ali i stariji ga podržavaju. Ne, pa sam vidio, recimo, vidio sam od ovih etabliranih znanstvenika koji su ga podržali, to su sve krajnje zanimljivi ljudi, Slavko Kulić, Davor Pauna, Lidija Gajski, oni su sami malo otkačeni u svojim teorijskim i drugim stavovima. Znači, ne bih rekao da je dosadna kampanja. Ono što je bitno za mene, jer ja sam javno dao potporu Kolindi Grabar-Kitarović i rekao sam da ću za nju glasati, jer je to običaj među javnim intelektualcima u starim demokracijama, to ću učiniti zbog toga što mislim da 5 godina mandata Ive Josipovića ne opravdava njemu pravo na izbor za drugi mandat. Naprosto, to je previše godina, svi su ekonomski, socijalni, društveni, pa ako ćete i masovno psihološki trendovi negativni, i mislim da Hrvatska treba neku vrstu kreativne destrukcije i da je to onaj trenutak koji se može dogoditi baš na ovim izborima. Zašto, gospodine Dujmoviću, je običaj, recimo, u svijetu, ovo što kaže gospodin Letica, u starim demokracijama, da i poznati televizijski voditelji, i novinari, i intelektualci se na neki način izjasne. A kod nas je sve zavijeno nekom velom tajne, a zapravo ispod stola svi uglavnom igraju da. U ovom slučaju za Josipovića. Samo da se nadovežem jednom rečenicom. Dakle, kad kažem da je dosadna kampanja, ja mislim da je ona je vrlo često osmišljena tako, na kraju krajeva zadnja dva kruga. Vi imate 3 tjedna kampanje, u ta 3 tjedna upada vam božićni tjedan, ovo je zapravo svojevrsno nasilje da danas govorimo o politici. Dakle, oni su to osmislili kao izbore u 2 tjedna. Vi nemate 2 desna dnevna lista, 2 lijeva, 2 lijeva kanala nacionalno, 2 desna, pa da onda vi žvačete te teme u 4 godine, pa je onda kampanja nevažna. Dakle, moj prijatelj Slaven Letica se vratio iz Amerike pa se navikao na uzuse američke. Ovdje, mi smo 2 koraka do željezne zavjese. Mi smo se jučer zapravo maknuli iz komunizma. Da imate 2 dnevna lista desna, 2 lijeva, 2 kanala lijeva i desna, nevažno je koliko traje kampanja. Obzirom da ništa od toga nemate, imate samo 3 tjedna u kojima možete normalno progovarati o tome, u ta 3 tjedna padne vam još Božić i božićni dani, onda je to zapravo ukradeno doba i kampanja koja nema veze sa Francuskom, Italijom, Amerikom. Evo, sad je upravo u ovim trenucima i sučeljavanje na Radmanovoj televiziji. Ono što je zanimljivo i što su mi ljudi onako slali u mailovima, kada su vidjeli najave o 5 nekih voditelja koji vode to sučeljavanje, mi sad nemamo na drugom ekranu to jer bi kršili autorska prava pa ne mogu pokazivati HTV, ali kažu mi ljudi da bi voljeli da su barem jednog Hrvata izabrali od tih 5 voditelja pa da vodi sučeljavanje. Ja uistinu sam zadnja osoba koja bi prebrala nekome krvna zrnca, ali ne mogu zamisliti da u Srbiji televizijsko sučeljavanje na predsjedničkim izborima vodi 5 Hrvata i da onda oni rešetaju tamo Nikolića. To ne bi prošlo u Srbiji, ali ne bi prošlo ni u, ne znam, kako bi bilo u Francuskoj da 5 Arapa recimo vodi sučeljavanje na francuskoj nacionalnoj televiziji, a nijedan Francuz. Pa mislim da je krivo postavljeno malo pitanje. Znači, svi oni su Hrvati u političkom smislu. Znači, ono što može tu smetati je da bi trebalo osigurati ravnotežu u sklonostima voditelja prema predsjedničkim kandidatima. Znači, ako je točno to što vi kažete, za pretpostaviti je da je od njih 5, svih 5 na strani Ive Josipovića. Svjesno ili nesvjesno, oni će na neki način biti pristrani u svom voditeljskom poslu. Dakle, da je napravljena selekcija, da se napravilo, ajde, idemo vidjeti, ima, ne znam, 5 voditelja, jedan je skloni Josipoviću, jedan skloni Kolindi, 2 su neutralni, jedan je sklon Sinčiću i Kujundžiću, to bi bilo, kako bi se kazalo, fair share, dobra podjela uloga. Zanemarimo etnicitet ili etničku pripadnost. U tom smislu Hrvatska nacionalna televizija napravila jedan ogromni iskorak unatrag
u smislu liberalne demokratičnosti. To je pretvoreno u jednu instituciju gdje, u kojom vlada strah, i to s kim god razgovarate na toj televiziji, ta ozračje straha o kojem je sinoć govorio notabene nadbiskup Bozanić u ponoćnoj propovjedi, jedna tema kojom se u Hrvatskoj niko ne bavi, da se strah vratio u hrvatsku javnost i politiku na mala vrata. Gospodine Dujmoviću, ono što je prešućeno naravno na Radmanovoj televiziji, ali u većini medija, ili barem nije dat prostor koji bi trebao pripasti toj vijesti, je ostavka jednog od ključnih savjetnika predsjednika Republike, to je savjetnik za veterane, gospodin Vlado Marić. Ja sam se sad odmah sjetio, evo, kada je bivša ministrica financija istupila iz HDZ-a, to je bila tema tjednima na televizijskim ekranima i svugdje, a sada kada ostavku usred kampanje daje jedan tako važan savjetnik u trenutku kada se prosvjeduje u Savskoj, kada se traži u ostalom ostavka još jednog bivšeg savjetnika predsjednika Republike, a sada ministra Freda Matića, o tome se ne priča. Da, to je jedna tipična, klasična ovoga hrvatska medijska afera. Htio bih reći dvije rečenice. Prije toga, govorili ste o HTV-u. Nije samo HTV pokazao pristranost u sučeljavanju. Poznato je da novinar Bobić sa RTL-a je u najmanju ruku ovoga simpatizira stavu Ive Josipovića, da je u godinama njegovog mandata vrlo rijetko ste mogli čuti bilo kakvu kritiku iz njegovih usta o tome. Baš je njemu dano da na RTL-u vodi sučeljavanje. Kad govorimo o novoj TV... Čini se da on to dobro napravio. Ja sam to jedino... Pa dobro, možda korektno mi se da, čini. Možda to nije bilo loše, ali meni se recimo činilo kao da Josipović ima pitanja. Jer način, on još ne završi pitanje, Josipović već odgovara. Čak su činilo i kravatu se, uskladili, plavu sa plavim bojem, plavom bojem studija. Činilo mi se da je već dobio pitanje. Ja bi na mjestu uprave kuće razmislio, stavio bi dva voditelja, jednog malo desnijeg, jednog malo ljevijeg, da se ne dogodi ovo, da neko pomisli i da vidi da neko ko 4 godine krajnje ovoga benevolentan prema njemu vodi tu kampanju. Nešto ali slično... gospodine Dujmoviću, tu imamo još jednu stvar, a to je da je upravo Ivo Josipović bio ključna osoba u Hrvatskom saboru kada je RTL televiziji dodjeljivanja nacionalna televizijska koncesija, da je on lobirao za njih. Može li se u ovom slučaju govoriti o vraćanju usluga? Znači, tu je možda i uprava upletena u tu pristranost. Ne, sve je na stolu. Za Mislava Baga ne možete reći da je Josipović čovjek, ali to je apsolutno čovjek ljevice. Dakle, Zoran Milanović nikad nikome nije dao toliko intervjua kao Mislavu Bagu. I je Romanu Bolkoviću. No, dobro. To je iznimka koja potvrđuje ovo moje pravilo. Dakle, njemu je dano vođenje. Bago je pokazao u zadnjih nekoliko ovoga izbora da faktički prezire HDZ. Ja neću reći da on voli Josipovića, ali prezire HDZ. Dakle, ovdje ste dali Bobić, ovdje ste dali Bagi, a ovdje vas čeka regimenta petorice ovoga ljudi koji u najmanju ruku su simpatizeri Josipoviću. To nije, da, i to sve skupa traje u 2 tjedna. To se ne zove kampanja, to mi je malo na Rumunjsku podsjeća. Ne? Dakle, takvi mediji, takvi voditelji i to sve u 2 tjedna. Premalo. Gledaj, ipak će na kraju ljudi odlučivati. Ono što meni smeta, recimo... Ali ovo neće znat, ovo što mi sad govorimo. Ali puno ozbiljnije stvari, recimo, Ivo Josipović je izišao sa jednom tezom o takozvanoj ustavnoj ekonomici. Postoji jedna knjiga koja se zove Kako su prodavači magle zavladali svijetom, prevedena i na hrvatski jezik. Znači, vi iziđete sa jednom novotarijom koja je nepoznata, nažalost, u Hrvatskoj i ekonomistima. Ja sam se bavio i ustavnom ekonomikom. Čovjek koji je dobio nagradu kojeg on spominje, on se zove James Buchanan, on je dobio nagradu, ali 1986. godine. Poslije toga je ekonomika išla od institucionalne ekonomike, od ustavne prema institucionalnoj ekonomici. Prvu nagradu na tom području je dobio Douglas North, čovjek kojeg sam ja osobno upoznao, imao dugi razgovor s njim. Prema tome, on kaže, ja sam primijenio ustavne promjene polazeći od ustavne ekonomike. A svak pametan zna da bi prva aksiom ustavne ekonomike bi trenutno ukazivao da treba ukinuti, ekonomski je to opravdano, ured bivšeg predsjednika Republike Stipe Mesića, jer je to skup, to je trošak bez ikakve koriste, odnosno trošak sa velikom štetom, i trebalo bi napraviti ono što predlaže Kolinda Grabar-Kitarović, a to je preseljenje ureda predsjednika Republike, jer bi svaka seminarska
cost benefit analiza pokazala da bi to bilo ekonomski racionalno. I dalje, dalje ne govori. Znači, njemu je prodao jednu frazu Branko Smerdl, koji citira Buchanana u jednom svom eseju koji je napisao prije par godina. On ništa o tome ne zna i o to ponavlja dva put na radiju, na televiziji, a ti voditelji to ništa ne znaju. I hrvatski osnovni problem ignorancije, neznanja, analfabetizma koji se tiče svih, ili recimo on je izišao sa idejom druge republike, pa sam ja to javno ismijao, dokazao da se ne može nikako raditi o drugoj ekonomiji, nego eventualno o trećoj. I niko nije reagirao osim vas, ne? Ja sam dobio satisfakciju, sreo sam predsjednicu Ustavnog suda, Jasnu Omejec, ona je rekla sve što ste napisali je apsolutno točno. Znači, on je sa nekoliko trikova retoričkih ušao, izišao u javnost i to je taj rizik ako imate... Dobro, ali gospođa Kolinda Grabar-Kitarović ga je i danas, što se tiče ustavnih promjena, pa i tog pojma Druga republika, demaskirala na sučeljavanju na Hrvatskom radiju, koji je to bio demokratičniji. Ma ja mislim da ona je jako loše krenila u kampanju. Ona strašno brzo uči i ona bi bila izvrsna predsjednica republike. Ona je trebala dio rasprave voditi na područjima koje su područja ovlasti, izravnih ovlasti predsjednika Republike, gdje su njene komparativne prednosti nemjerljive u odnosu na Ivo Josipović. Recimo, jedna tema koja uopće nije izišla u javnost, a Ivo Josipović je pokrenio kad mu je kandidat bio Milan Bandić, to je znanje stranih jezika. Njegovo znanje engleskog je rudimentarno, nije dovoljno dobro za procesnu raspravu na sudu za ljudska prava u Strasburu. Ona je profesor... O čemu se isto ništa ne zna, notabene. Apropo medija, ne? Ona govori praktički bez akcenta engleski i španjolski koje je diplomirala. Talijanski, njoj drugi materinski jezik, govori francuski jezik, može govoriti i elemente njemačkog jezika. Znači, njene komparativne prednosti u današnjoj europskoj birokraciji... Josipović? On nešto malo govori engleskoga, znači, zato kažem, znači ona, poznavanje međunarodne sigurnosti, vanjske politike, ovoga o čemu je ideološki govorio Tiho, nije njegov bijeg od Evropske unije samo ideološki, on je i zadan ovim okolnostima. Čovjek koji ne govori te jezike, on se ne osjeća dobro ni u Parizu, ni u Rimu, ni u Londonu, ni u Washingtonu, ni drugdje, i bježi tamo gdje se dobro osjeća, znači u Široki Brijeg, u Sarajevo. Počeo sam dužan za Vladu Marića. Dakle, to da savjetnik predsjednika države za branitelje ga napusti u ovom trenutku, to je zapravo zastrašujući šamar, ali mi nemamo medija. Mi nemamo medije koji će objektivno to prikazati. Zašto je to važna vijest? Pa to je važna vijest zato jer je Vlado Marić autentični... Nešto se govorilo o Vladi Mariću se ne govori uopće. Vlado Marić je autentični hrvatski branitelj. Dragovoljac doslovce od prvog dana. Osnivač Alfi. Nema ratišta na kojem nije bio višestruko ranjavan. On je pro bono radio taj posao zapravo praktički sindikalno. Onoliko koliko je mogao pomoći ljudima koji su imali neki problema, kako je krenula priča sa Savskom i Šatorom, on je doslovce svakodnevno tražio od predsjednika da se ta situacija već jedan put promijeni, da se stane tome na kraj. Iz dana u dan, iz tjedna u tjedan, ta su obećanja pljuštala i pljuštala, na koncu je ispostavilo da više nema ni obećanja. Nakon dva mjeseca... U simboličnom smislu, gospodine Dujmoviću, šta znači ostavka savjetnika za ratne veterane? Zamislite u Americi da savjetnik predsjednika Obame za ratne veterane da ostavku. To znači zadnja crta da su stavovi hrvatskog predsjednika diametralno suprotni sa stavovima braniteljskih udruga i da ne postoji šansa, pogotovo ako on dobije drugi mandat, da se oni ikad maknu iz tog šatora i da se bilo koji njihov vitalni zahtjev zadovolji. To što su oni njima otvorili jednu bolnicu ili im pokušaju riješiti jedan problem, što su stornirali na ovaj besraman način ministra Mršića, maknite šator pa ćemo onda zakon ukinuti do kraja, oni su napravili delay na 3 mjeseca, to dakle samo govori dok ne prođu izbori da stvar stoji ovako kako stoji. Ali evo, danas je svoju kampanju, vidjet ćemo to i na ekranima, upravo u Savskoj potiho završila
gospođa Kolinda Grabar-Kitarović. Ona nije ispijala kavu na Zagrebačkoj špici. Mislim da, je Bujica dobila i fotografije od naših branitelja, pa ćemo vidjeti kako je to izgledalo u Savskoj. Ona nije kampanju završila na Zagrebačkoj špici, na kavi kao predsjednik Republike Ivo Josipović, nego je išla kod 100% ratnih vojnih invalida. Prije toga ih je isto posjetila, danas je to bilo diskretno. Posjetila je i obitelj pokojne Nevenke Topalušić, koja je nažalost umrla na prosvjedima u Savskoj. Evo, možete komentirati ovu odluku za kraj kampanje. Bozanić je otišao na Badnjak kod branitelja, gospođa Grabar-Kitarović danas. Znate, pristojnost je u našem društvu hendikep. Znači, ja sam jutros slušao sučeljavanje na Hrvatskom radiju. Jeli? I onda je dr. Ivo Josipović njoj spočitao da je ona bila pripadnica vlade, od kojih je predsjednik vlade i toliko ministara u tamnici, a ona mu nije kazala da je ona bila prognana od i predsjednika vlade koji se zvao Ivo Sanader i njegove sljednice ove Jadranke Kosor, da je ona bila na neki način kako bi izopćena, proganjana, uhođena, ali pošto ona pristojna o tom, ona o tome ne želi govoriti i dobro je da o tome ne govori, ali onda bi se moglo očekivati od druge strane da barem ima džentlmensku not u sebi. Ali tu sam primijetio jednu strategiju zapravo Krešimira Macana, Marka Rakara i drugih savjetnika iz kampanje gospodina Josipovića. Oni inzistiraju i tu je možda ono što govori gospodin Dujmović o dogovoru Bobića sa RTL-a sa Josipovićem, tada sam to prvi put primijetio. Oni idu sa strategijom povezivanja gospođe Kolinde Grabar-Kitarović sa lošom Sanaderovom vladom ili vladom Ive Sanadera koja je imala lošu reputaciju. A s druge strane se na taj način izbjegava povezivanje neminovno Ive Josipovića sa katastrofalnom vladom Zorana Milanovića. Ne bi li trebala biti tema veza Ive Josipovića sa Zoranom Milanovićem i njegovom politikom, a ne prošlost, a to je veza eventualna gospođe Grabar-Kitarović sa vladom Ive Sanadera? Ja ću nešto tu kazati kao bivši sveučilišni profesor. Za mene je najveći etički delikt koji je napravio Ivo Josipović, što je angažirao Božu Skoku, znači koji je serijski plagijator, znači i koliko sam vidio najviše mu je uplatio preko 2 milijuna kuna. Znači onog trenutka kad je on doznao da je ponovio on delikt u ovoj knjizi Hrvatski velikani, znači plagijatorski delikt, to je za njega kao sveučilišnog profesora silna sramota. Međutim, od toga u Hrvatskoj niko ne pravi problem. Jer dobro, ima neki koji čak i od mrtvaca kradu, ali dobro. Pa to, mislim, ja sam o tome, u malim kulturama je to posebice osjetljivo jer ljudi svakoga poznaju pa i znaju što je kod i kada izjavio. Recimo i sama ideja Druge Republike, jedan i idejni i konceptualni, nažalost ne i sadržajni plagijat. Jer sam to zastupao 1998. 1999. preuzeo je Vlado Gotovac, a u drugom kontekstu tu ideju je koristio čak i Dragan Lalović, ali on je mislio pod Prvom Republikom na Socijalističku Republiku Hrvatsku, a po drugom je mislio na Tuđmanovu Republiku. Ali vidite, kad mi nemamo kampanje i kad mi nemamo ni medija, ni vremena, niti prostora za to izgovore. Dakle, kad predsjednik Josipović vraća lopticu na vladu Ive Sanadera, u kojoj je Kolinda Grabar-Kitarović uistinu zapravo ovoga nastradala, a nije uopće dio te priče. Ivo Josipović je čovjek koji je krenuo sa Ivicom Račanom. Dakle, 1991. godine, to je najsramnija godina SDP-a, kad Ivica Račan u Saboru izlazi van iz Sabora kad se izglasava Hrvatska nezavisnost, tražeći, dakle, on prilaže svoj prijedlog izglasavanja nezavisnosti, Šeks donosi HDZ-ov prijedlog. U prijedlogu Ivice Račana stoji, Hrvatska može proglasiti samostalnost i mi ćemo dignuti ruku ako se odmah započnu pregovori za stvaranje konfederacije. Dakle, može Hrvatska samostalna, ako je u sastavu Jugoslavije. To, dakle, taj testament Ivice Račana danas ispunjava Ivo Josipović. Može Hrvatska, ali natrag u regiju. On 1991. stoji uz Račana, ali izlazi van 1993. Kad odlazi jedna šaka, prosto će se sjetiti, jedna šaka intelektualaca kojima se Račan, tada približavajući se Zdravku Tomcu, učinio predesni. Možete li zamisliti koji je to svjetonazor kad neko 1993. dok je trećina Hrvatske okupirane izlazi jer mu je SDP predesni?
Taj čovjek vodi Hrvatsku 5 godina i hoće je voditi još 5 godina. Kako taj čovjek može u svim ovim burama, stilama i haribdama nositi se i uistinu braniti hrvatske nacionalne interese kad mu je Ivica Račan 93. i 94. bio odiozno predesni? Sad moramo na reklame, dragi gledatelji. Direktno HR. Najbrži rastući portal u regiji. 350.000 jedinstvenih korisnika u mjesec dana. Klikam samo direktno. Sada u novom pakiranju, tvornica ulja Čepin. Direktno HR. Najbrži rastući portal u regiji. 350.000 jedinstvenih korisnika u mjesec dana. Klikam samo direktno. Na telefonskoj liniji u Puli imamo poznatog građanskog aktivistu i još boljeg glazbenika, gospodina Brunu Langera. Gospodine Langer, dobra vam večer. Dobra večer, lijep pozdrav svim gledateljima, posebno gostima u studiju. Evo, nije nikakva tajna da je Istra i općenito ta izborna jedinica i ta županija, da je to jedno veliko utočište gospodina Ive Josipovića. A s obzirom da njemu je jedan od ključnih ljudi u kampanji Krešimir Macan, zanimalo bi me evo na početku kako ljudi u Istri to spoje, gospodine Langer, tu činjenicu da mu Macan vodi kampanju, a da pljušte kaznene prijave protiv njega zbog upravo sumnjivih radnji na području Pule oko njegovog angažmana sa IDS-om. Gledajte, Istra je u jednoj medijskoj izolaciji, mi praktično živimo život Sjeverne Koreje ovdje, a to da su date kaznene prijave je u javnost došlo zahvaljujući nezavisnom portalu IPRES. Dakle, 2009. godine na onim izborima lokalnim došlo je do toga da su čelnici, prije svega kandidata gradonačelnika Miletić, politički tajnik IDS-a Teddy Kavolon i ostala ekipa zajedno sa Krešivinom Macanom, u stvari ovi su potegnuli za javnim novcem. Novcem poreznih obveznika i javnih poduzeća. Došlo je do kaznene prijave koju je policija proslijedila USKOK-u. USKOK je odradio sve svoje radnje i onda dolazi famozni Bajić koji to stavlja u ladicu. A recite mi, je li točna moja informacija, a tiče se tih prijava, da je PR usluge sadašnji, dakle šef kampanje Ive Josipovića, naplaćivao čak i od gradskih groblja? Znači, reklama za mrtvace u Puli. Pa prije svega javna poduzeća u lokalnoj jedinici lokalne samouprave su sigurno monopolistička. Imamo samo jedne pogrebne usluge, samo jedne usluge vodovoda, jedne komunalno poduzeće Herkonalea, imamo i jednog javnog prijevoznika Pula Promet, svi su oni dali novac, sve je to odrađeno i ponavljan, Mladen Bajić je to jednostavno stavio onu svoju famoznu sobu u kojoj spavaju svi ti spisi, pa bih pozvao novog šefa DORH-a,
gospodina Cvitana da svom bivšem šefu malo počeprka po ladicama i po tim skladištima gdje se čuvaju ti spisi. To je naprosto sramotno. Ali ja bih još dodao jednu drugu stvar za Krešimira Macana. Večeras možda nije rečeno jedna vrlo bitna stvar, a to je da je on pro bono savjetnik ravnatelja Hrvatske televizije Radmana. I on je kao takav, u oči Božića 2012. Na HRT-u je bilo na centralnom dnevniku je trebao biti prilog o Ivanu Jakovčiću, bivšem istarskom županu i njegovim makinacijama i malverzacijama oko kupnje sela i 6,5 hektara zemljišta oko tog sela. To je pola sata prije emitiranja dnevnika skinuto. I taj probo savjetnik Radmana je to maknuo. S druge strane imamo Josipovića koji ovdje Bogu i vragu dodijeo. On je u sklopu ove kampanje, koja ne traje samo ovako kratko, on je u kampanji zadnjih godinu dana, nekoliko, ne znam, desetaka ili već stotinu puta bio ovdje u Istri, kod svih ovih ljudi koje smo mi, kad smo bili kod njega prije 2 godine, sam bio s jednom grupom zviždača, ja sam to prijavljivo, svi smo prijavljivali da se radi o teškom kriminalu ovdje, međutim, što je on učinio? 12 osoba, zviždača koji su bili primljeni kod njega, on je umjesto da posluša te ljude odlikovao Mladena Bajića. A svi su govorili da je glavni kamen spoticanja Mladen Bajić, a ja to isto tvrdim da je najveće zlo ovoj državi, Republici Hrvatskoj, počinio državni odvjetnik Mladen Bajić svojim nečinjenjem i da bi trebao biti procesuiran. Dajte sad, da ne odemo u širinu, još samo imam dva pitanja kratka. Član gospodarskog savjeta predsjednika Republike, na primjer, bivši ministar turizma Veljko Ostojić, ako se ne varam. Kako građani Istre gledaju na tu činjenicu? Tamo muljaže sa zemljištima, korupcija, a predsjednik ga ne miče iz svog savjeta. Kako to da će ljudi glasovati onda za takvog predsjednika? Pa njega je prije svega Milanović odmah kad je se to dogodilo s obitelj Miton, koje su oni, to je, ne poseže se samo za državnim zemljištem i javnim zemljištem, nego i od privatnika. Rekli su, neće im se urbanizirati ta zemlja. A onda su otkupili za 900.000 kuna i poslije prodali Centar banke za 25 milijuna, dakle 25 puta su prodali taj novac koji je uložen, obitelj od Veljka Ostojića, kako je on tvrdio, i momentalno je dobio nogu sa mjesta ministra turizma. Kad me pitate kako gledaju građani, pa ja doista ne znam šta uopće građani gledaju i koje one informacije imaju. A što je sa Damirom ne Kajnom? Samo samo u Istri, da. Nego u Hrvatskoj živimo u totalno informativnom mraku. Da, gospodine Langer, kratko, jer nemamo puno vremena, razgovarao sam danas sa Damirom Kajnom, on je rekao pa, da sve ovo zna, ali da ipak podržava Josipovića, da nije zgodno da u ovom trenutku govori o tome. A kad je onda zgodno i zbog čega ljudi koji su političari, a ne samo aktivisti, ne izađu javno sa ovakvim stvarima? Odakle takav konsenzus na ljevici da mora Josipović pobijediti? Pa ja ne znam, gledajte, što se tiče Damira Kajina, on je za svaku pohvalu, od kad nije član IDS-a, neki kažu šta je čekao ove sve godine, međutim, dokazuje jednu stvar. Ja sam definitivno shvatio ono što sam i pretpostavljao uvijek, da nije se ogriješio, da nije pljačkao zajedno sa tom svojom bivšom družinom. I on je čovjek kojem ne daju i ne dolaze, on je predsjednik jedne stranke koji se zove Istarski demokrati, Glas Istre, koji je bilten IDS-a, ne dolazi na presice, lokalna televizija, TV Nova ne dolazi, pod jednom žestokom blokadom živi. Međutim, mislim da podržava. To je meni sasvim logično, obzirom da je on po meni jedan uvjereni socijaldemokrat i ljevičar, kako hoćete da ga nazovem, nisam njegov odvjetnik i bilo bi jako čudno da on kao takav da glas svoj Kolindi ili recimo Kujundžiću. Dobro, hvala vam lijepa gospodine Langer na javljanju, bit će još prilika kroz tjedan dva da i dođete u studio Bujice. Čujemo se, vidimo se i želim vam ugodnu večer. Hvala lijepa. Ko će komentirati ovu situaciju? Kratko oko Damira Kajina. Znači njemu hrvatski narod duguje puno zbog jedne gotovo banalne stvari. On je fizički gotovo spriječio Ivicu Račana
da Slovencima da jedan hektar zemlje oko zemlje Joška Jurasa. On je o tome meni napisao svjedočanstvo, to je jedno dramatično svjedočanstvo o tom kratkom predgovoru i ja se slažem sa stavom Brune da je on jedan ljevičar, uvjereni ljevičar, neka vrsta istarskog težaka, ali da u Istri se događaju silni kriminalne radnje u vezi sa prenamjenom zemljišta, to je sasvim neosporno. Ja sam sad bio u Washingtonu i bivši gradonačelnik kojeg sam ja upoznao, sada će biti suđen zbog toga što je radio to isto. Znači, radio je prenamjenu poljoprivrednog u građevinskog zemljišta. I u tom smislu ta nova politika DORH-a mora teorijski i praktički se usmjeriti prema tom problemu, jer je to jedan od temeljnih problema pri obalja u Hrvatskoj. Evo recimo jedan detalj iz ovoga impresivnog nastupa poznatog pjevača. Koliko ljudi uopće zna, mi živimo stvarno u informativnom potpunom ovoga vakumu, koliko ljudi zna da je ministar Ostojić, bivši ministar turizma u Milanovićevoj vladi, otišao nakon otkrivanja nevjerojatne afere gdje je njegova supruga, čini mi se, kupila neku zemlju koja je prenamijenjena i zaradili su 25 puta, dakle, koliko je to, 100 tisuća postotaka, ne? Više od 3 milijuna eura, da. Su zaradili na tome. Prvo, koliko puta je to u novinama bilo? Koliko puta su televizijske emisije na nacionalnoj razini kretale s tim? Koliko je naslovnih stranica tome dano. Onda bi glasač znao, a onda bi znao i da je taj isti Ostojić savjetnik Josipovića koji govori o novoj pravednosti. To je ključno pitanje. To je ključno pitanje. Još malo o financiranju kampanje. Svi su se okomili na Kolindu Grabar-Kitarović zato jer je ona imala donatorske večere na kojima je bilo poznatih ljudi, doduše nitko od njih osuđen za recimo koruptivne ili kriminalne aktivnosti. To je legitimno, aktivnosti. Slavić, zna, to se radi u Americi i svugdje u svijetu. Ali dajte mi komentirajte ovo. Evo, samo dvije tvrtke. Na primjer, tvrtka se zove Internet Jelovnik, jedna, a druga se zove Trifolium. Imaju po jednog zaposlenog, a jedna i druga tvrtka su dale po 100.000 kuna u kampanju Ive Josipovića. I nitko ne zna o čemu je zapravo riječ. Najprije treba kazati o tim donatorskim večerama. To je velika inovacija i doprinos razvoju zdravih financija u kampanjama u Hrvatskoj. To je umjesto da je svi hvale pa i gong, ona se našla na udaru javnosti. To je skandal. Vi ste spomenuli, pa imate slučaj Roberta Ježića koji je donirao u onoj kampanji 200.000 kuna. Još uvijek se na nekim fiškalskim trikovima dr. Ivo Josipović izvlači da baš ta tvrtka s čijeg je žiroračuna njemu uplaćeno nije kriminalna tvrtka. Pa to je ono za razinu rasprave na nekakvom provincijalnom općinskom sudu kaznenom i imovinskom pravnom. Jel? Znači u tom smislu ti izvori financiranja su njemu konforni jer mu je skupina stranaka koja ga podržavaju dala 4 milijuna kuna, to je ogroman start, a HDZ je praktički bio pred bankrotom, pa je on morao ići na alternativnu metodu financiranja i pronašao je nešto što je sasvim zakonito i s druge strane pridonosi demokratizaciji procesa financiranja kandidata i stranaka u Hrvatskoj. Ali zanimljivo je da gunđa i profesor Kujundžić, a zapravo kažu mi moji izvori na jugu da je u sjajnim odnosima recimo sa braćom Žužol, poznatim iz onih afera bojanja tunela, vidimo se srdačno se pozdravio i sa Zdravkom Livakovićem, doduše odmah ga je poslije zanijekao da ga ne poznaje, ali zanimljivo bi bilo vidjeti recimo bogatstvo kandidata. Zanimljivo je, Sinčić nema ništa, gospođa Grabar-Kitarović ima vrlo skromne nekretnine, a dva profesora su vrlo bogati ljudi, barem kad su nekretnine u pitanju. Opet medije, ne? Dakle, vi opet nemate medije koji će tu temu istražiti temeljito, normalno, otvoreno, koji će ući do kraja u cijelu tu priču, pogledati sve te skupa papire, staviti to na naslovnice. Mi živimo zapravo u svojevrsnim katakombama. Danas je odličan dan za tu metaforu, jer doista mi u demokratskom smislu riječi uopće ne živimo demokraciju, u onom najelementarnijem smislu riječi, da imate medije koje će vam prikazati imovinu
godinu jednog, drugog, šta je ko radio 85. 90. 95. Je li neko bio dragovoljac, nije bio dragovoljac. Ništa ne znamo. Obični birači ne znaju ništa. Ljudi danas glasače zapravo po nekoj intuiciji i po nekim starim predodređenjima što je kako. Mediji im nisu otvorili priču tko su ova četiri kandidata. Uniformu je zapravo jedina odjenula u svom životu Kolinda Grabar-Kitarović kad je išla u Afganistan i drugdje na rizična područja. Tako. A dobro, Sinčić je premlad, ima... Sinčić je premlad, ali ova dvojica nisu imala uniforme. Da, postoji bilo koja uniforma, ali imali bar jednu fotografiju. Nema ni jedne fotografije ničega. Nemoguće da se nitko od njih nikad nije uslikao sa... I još, još sad ćemo vidjeti jedan telop, pa izvolite, profesore. Htio sam, pošto je kolega Kujundžić ipak kandidat koji nije u prvom, ne trči prema cilju, ja ne bi bio kritičan. I on je skupio, koliko sam vidio, pola milijuna kuna. To nije nekakav enormni iznos. A da nisam to zato rekao, nego zato je li on prigovarao? Dobro, ali ako su mu dali braća Žužul, on to je iz tog Imotskog kraja, oni su iz Grubina, on je iz susjed, odakle on iz... To je tamo po toj liniji, znači. Da vidimo sad ovak, vidjet ćemo jednu potporu koju je danas dobila gospođa Grabar-Kitarović. Riječ je o jednom tweetu. Šef europskih pučana, gospodin Jozef Dol, podržao je gospođu Kolindu Grabar-Kitarović. Evo, danas praktički pred šutnju, jedan dan, dolazi jedna važna potpora. S druge pak strane, gospodine Dujmoviću, ne može se ni predsjednik Josipović žaliti da nije dobivao potpore. Dobro, on baš nije dobio ovako iz Brisela, on je dobio iz Beograda, njega je podržao četnički vojvoda Vojislav Šešelj. I to vrlo ozbiljno, ne samo u javljanju u Bujicu, nego i nedavno, evo prije dva dana, izdao je javno priopćenje gdje je uistinu na službenom dokumentu sa službenim potpisom poziva građane Hrvatske da glasuju za Ivu Josipovića. Može ova usporedba? Šešelj, niko ne vjeruje i ne treba mu vjerovati, ali onome što radi Ivo Josipović treba vjerovati jer to su fakti. Dakle, još 5 godina vlasti Ive Josipovića, Hrvatska će sigurno postati zemljopisni pojam. Postaće politički nevažni komad regije. On je kad je bio u BiH, čini mi se baš kad je bio u Širokom, govorio o tome da on sam neće dopustiti da Schengen završava na hrvatskim granicama. Hrvatska je članica Europske unije. Kad bi Ivo Josipović radio nešto na poboljšanju položaja Hrvata u BiH, Hrvata u Vojvodini, Hrvata u Srbiji, Hrvata u Crnoj Gori, ja bih možda prešutio tu rečenicu. U proračunu vam je izglasana stavka od 1,5 milijuna za pomoć Hrvatima izvan domovine. To vam je 2,70 kuna po Hrvatu. Kad bi na srcu i duši Ive Josipovića bili Hrvati izvan domovine, kad bi to bio motiv njegovog odlaska u BiH, Vojvodinu, Srbiju i Crnu Goru, ja ne bih slova progovorio. Međutim, tu nema ničega. Ničeg od toga nema. Hrvati u Vojvodini nisu dobili svoje udžbenike, o Hrvatima u Crnoj Gori ne znamo ništa. O Hrvatima u BiH znamo da se ništa ne događa, da trećeg identiteta nema i da nema nikakvih drugih većih pomaka. Dakle, njegova regionalna politika je zapravo antievropska politika. Europa će prihvatiti BiH i Srbiju unutra kad oni ispune te kriterije. Ivo Josipović hoće uzeti što prije u Europsku uniju, ali ne zato da poboljša položaj Hrvata, nego zato što su to narkomani Jugoslavije. Oni se ne mogu maknuti od toga. I za kraj, gospodine Letica, izbori su na blagdan Svete obitelji. Kako gledate na tu činjenicu, komentirajte mi to. Prije svega ja se zalažem za aneksiju Bosne i Hercegovine, za evropsku aneksiju Bosne i Hercegovine, da se ponovi, ali ne u onom negativnom smislu čin koji se dogodio prije 100 godina, jer je vrlo važno da Bosna i Hercegovina postane prije Srbije, Crne Gore i ostalih članica Evropske unije. Što se tiče potpore koju je dao Kolindi Grabar-Kitarović, ona je značajna i kao potpora i njoj, ali je značajna zbog toga što socijaldemokratski političari u Evropi nisu pružili potporu Ivi Josipoviću, a nisu to učinili zbog pokušaja velike prevare koju je napravio on sa Zoranom Milanovićem u odnosu na Mustača i Perkovića. Ne radi se samo o prevari da nisu htjeli pristati na izručenje tih dvaju okrivljenika kao ljudi koji su bili nalogodavci ili izvršitelji tih udbaških zločina, nego su pokušali prevariti Evropsku uniju 3 dana nakon pristupanja Hrvatske Evropskoj uniji. I zbog toga je ta gesta vrlo važna. Ali kao što je Tiho rekao,
tako kratki izbori i isključivanje iz javne rasprave ljudi koji o nečemu nešto znaju onemogućava ljude da doznaju tko se tu natječe s kojim predsjedničkim potencijalima. Bez obzira ko bude izabran, neće mu biti lako sljedećih 5 godina. I zbog općih prilika, a i zbog toga što će ljudi sada kritički promatrati što će se događati. Recimo, ja osobno smatram da kogod pobjedi u 24 prva sata mora donijeti načelnu odluku o preseljenju Ureda predsjednika Republike, na čemu sam inzistirao u predsjedničkim kampanjama i 2000. godine i 2005. godine, jer se radi o tome da ljudi koji žive na tim latifundijama, izdvojeni prostorno i vremenski, pate od sindroma o kojem je sada Papa Franjo govorio vlastitim kardinalima i biskupima, kada je nabrojio onih 15 smrtnih bolesti. Jedna od tih smrtnih bolesti je da ljudi počnu vjerovati da su oni vrijedniji od uloga koje imaju. I to će se dogoditi i drugom predsjedniku ako se ne približi fizički narodu i ako se to sve skupa protokolarno ne pojeftini i pojednostavi. Za kraj, samo po jednu rečenicu, ali doslovce, jer smo probili termin, može li se Hrvatskoj dogoditi fenomen Turk? Naravno da može. Ako Kolinda Grabar-Kitarović bude zaostajala manje od 7% poena, ona će dobiti ove izbore. Gospodine Dujmović. Ja mislim da Hrvatska nema nikakve šanse bez promjene vlasti na Pantovčaku. Hvala vam lijepa, gospodo, na gostovanju u Bujici. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, potpuno neskromno, vjerujem da je zanimljivije bilo gledati danas ovdje gospodu Dujmovića i Leticu nego predsjedničke kandidate u režiji ovakvog HTV-a, odnosno Radmanove televizije. Vidimo se u ponedjeljak. Ako ćemo imati pobjednika u prvom krugu, zvat ćemo ga u Bujicu. Ako ne, nastavljamo pratiti predsjedničku predizbornu kampanju sa 2 kandidata koji će ući u drugi krug. Ugodan vikend i doviđenja.